sjevernom dijelu Zagreba, na obroncima Zagrebačke gore, smjestilo se je staro hrvatsko svetište, crkva i samostan Svetog Franje Ksaverskog. Kalvarija samostana istodobno prikazuje i kalvariju hrvatskog naroda kroz vijekove. Godišnjem križnom putu prisustuju ugledni gosti, zagrebački nadbiskup Franjo Kuharić, sestra Theresa iz Calcutte te misionar pater Ante Gabrić iz Bengalije. Križnom putu prisustuje i velik broj vjernika. Srce i ruke skrbljene na vinom krvlju njihove djece. O Gospo, Majko Mario, majčinsko srce im daj. Pomolimo se, rastužena Majko Isusova i Majko naša, molimo te za onu preljutu Bož što si je pretrpjela kad si primila u krilo mrtvo tijelo božanskoga si. Za tebe je još veća bol ako umiru duše. Primi sve duše na samrti u svoje materinsko krilo. Smiluj nam se, Gospodin. Se Krista i blagoslivljamo te. Čitanje svetog evanđelja. Rođi Josip iz Arimateje, koji bijaše Isusov učen, ali taj, zbog straha od židova, i zamoli Pilata da uzme Isusovo tijelo. I Pilat mu dopusti.
Zato Josip dođe uza njegovo tijelo, dođe i nikode. Po završetku križnog puta odslužena je sveta misa pod vedrim nebom. Pomolimo se, svemogući vjekovječni Bože, po tvoje voli naš spasitelj uzeo tijelo i podnio križ, da bi ljudski rod slijedio uzor poniznosti, podaj milostivo, da zavrijedimo i u njegovoj strpljivosti imati pouku i dioništvo uskrsnuću. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Gospodin mi dade jezik vješt, da znam riječi ukrijepiti umorne. Svako jutro on ju obudi, da ga slušam kao učenici. Gospodin Bog uho mi otvori. Ja se ne protivih niti uzmicah. Leđa podmetnu onima što me udarahu, a obraze onima što mi bradu čupahu i lica svojih nezaklonih od pogrda ni od pljuvanja. Gospodin Bog mi pomaže, zato se posramiti neću. Zato učini svoj obraz ko kremen i znam da se neću postidjeti. Riječ je Gospodnja. Ponavljamo. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Nadbiskup Franjo Kuharić drži prodiku. Draga moja braćo i sestre, ulazimo današnjom nedjeljom u veliki sveti tjedan. Ulazimo mi cijela crkva po svem svijetu raširena u razmišljanje najvećeg događaja spasenja. Isus Krist raspeti, Isus Krist uskrsnuli, Isus Krist Bog i čovjek. Središte je ljubavi za sve nas. Ljudi su mnogo toga pronašli sami. Mnogo toga su ispitali i u dubinama zemlje, i u dubinama svemira, i u dubinama ljudskoga srca. Na koncu su govorili majka Terezija i otac Ante Gabrić.